Obično kad dođe vikend, onda većina, a ja sam prva među njima, češće razmišlja o hrani i piću. Ne samo da razmišlja, nego češće i konzumira hranu i piće. Ponekad u velikom društvu, nekad recimo u dvoje samo, nekad i posve sama i to zna biti jako lijepo. Ali ako ste i vi od onih koji vole hranu i piće u raznim oblicima, onda imamo jednu sjajnu preporuku za vas. Naime, danas je u Zagrebu počeo Hrvatski festival hrane i pića. O njemu ćemo u minutama koje slijede nešto malo više progovoriti, a vi pozorno slušajte jer moguće da ima tu nešto i za vas. Ako niste još isplanirali svoj vikend, možda ćete odlučiti otići na mjesto gdje se održava Hrvatski festival hrane i pića. A gdje se održava i zašto biste odlučili tamo otići, reći će nam glasnogovornik festivala, gospodin Ali Mirza Mulobegović. Dobar večer. Dobar večer, lijepo dobrodošli. Hvala. Zašto bi dakle netko tko nas sada gleda odlučio doći na Hrvatski festival hrane i pića i kuda uostalom? Pa znači danas u 2 sata je svečno otvoren prvi festival hrane i vina koji se održava u Zagrebačkoj areni. Prvenstveni razlog zašto bi neko išao posjetiti taj festival je zbog toga što je ovo prvi festival u Hrvatskoj koji objedinjuje sve regije Hrvatske. Od Dubrovnika, Istre, Slavonije pa do centralne Hrvatske, znači zbilja smo i proizvođače i proizvođače hrane i vinare i ljude i poznate kuhare. Znači zbilja smo objedinili sve dijelove Hrvatske na jedno mjesto u ova 3 dana gdje će ljudi zbilja moći doživjeti od istarskih vina do slavonskih vina, do nekih delicija sa otoka, tako da zbilja nešto novo za sve. I ne samo to što će moći kušati hranu, probati vina, također će moći dobiti savjete od naših najboljih hrvatskih kuhara o tome šta radite u kuhinji, kako radite u kuhinji i isto tako uzeti neki recept i sami isprobati neke od tih jela koje će vidjeti i naravno degustirati na festivalu. Znači danas smo počeli, a u nedjelju završava festival. Tako, znači festival danas počinje, traje skroz do nedjelje. Festival je podijeljen, ajmo reći, na 4 dijela. Prvi dio su sami izlagači koji su znači došli gdje stvarno možemo vidjeti od sireva do maslinovih ulja. I probati. To je važno reći. I probati, apsolutno probati. Učkaš hranu kad ju samo gledaš. Pa naravno, ovo nije samo izlagački festival, ovo nije samo gdje se hrana gleda, nego se može apsolutno sve probati, sve se može kupiti, sve se može odnijeti doma. To je znači jedan prvi dio festivala, to je neka osnova. Slijede danji dijelovi, a to su vinske radionice gdje poznati hrvatski vinari, osim što znači prezentiraju vina, također nam objašnjavaju same neke osnove someljerstva, kako probati vino, kako uživati u vinu, kako prepoznati dobro vino. Imamo cooking show koji se održavaju na 2 moderno opremljene pozornice, gdje znači naši najbolji hrvatski šefovi pred ljudima rade jela, rade neka zanimljiva, unikatna jela, također rade autohtona jela i samim tim i naravno na svako jelo kad je gotovo naši gosti mogu i kušati ta jela. I završni dio, to je nekav zabavni dio gdje znači, naši gosti sa estrade, imamo znači, ljudi kao što je Suzi Josipović-Čeđipagić koja je napravila svoju kuharicu, pa demonstrira neka jela iz svoje kuharice. Imamo Indiru Vladić koja zajedno sa nekim kuharima priprema jela i pokazuje da zbilja svako sa malo truda može biti uspješan u kuhinji. I imamo nešto na što smo jako ponosni, a to je Tom Gredić, jedan od naših najpoznatijih kuhara, će zajedno sa zagrebačkim medvjedima, znači igračima hokej kluba Medveščak, će raditi posebno jela zajedno sa njima, tako da to zbilja preporučujemo svima da mislim da će to biti jedan zbilja zabavan segment i zabavan program kojim će svi uživati. Čini mi se da ste se fino potrudili organizirati ovaj Hrvatski festival, a i neki gosti koji su vam danas bili na otvorenju potvrđuju zapravo da je prepoznat kao nešto što vrijedi doći pogledati i kao nešto što je vrijedno i za hrvatski turizam u ostalom. Apsolutno, znači sam festival je danas svečno otvorio naš gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Milan Bandić. Jednu potvrdu važnosti festivala je prisutnost ministra turizma i općenito još mnogi uglednici kao što je gradonačelnik grada Hvara Pirin Bebić, što nam pokazuje da smo zbiljan, ne samo da smo napravili dobar program, nego da smo napravili program koji je važan za Hrvatsku, ne samo za jednu gastroscenu, nego općenito i za hrvatski turizam. Još jedna potvrda tome je veliki interes stranih novinara koji žele popratiti festival i prezentirati Hrvatsku u svojim zemljama. Da, je li ovo prvo izdanje takvog festivala? Ovo je
našeg festivala je prvo izdanje, ali do sada u Hrvatskoj nije bio još nijedan festival koji je toliko obuhvaćao i eno dio priče i gastro dio priče. I zbilja smo se potrudili da prezentiramo sve dijelove. Možda najbolje u tome prilog ide sama činjenica da smo mi putovali po Hrvatskoj, znači išli smo po vinarijama. Sad jedan primjer od toga da smo išli u Slavoniju kad je bilo Vincekovo, tako da smo bili i u Iločkom podrumu i u Kutjevačkom podrumu, ali isto tako i u manjim vinarijama kao što je vinarija Čobanković. Bili smo u jednoj vrlo posebnoj vinariji. To nije ministru, od bivšeg ministra Čobankovića. Od sada bivšeg, ali prvenstveno njegov sin vodi tu vinariju, tako da ministar danas više uživa u vinima nego što je u samoj proizvodnji, to je prepustio svojoj djeci. Također bili smo kod gospodina Ningija koji se bavi jednim vrlo zanimljivim eko uzgojem vina i on je odlučio prezentirati to i na našem festivalu. Tako da zbilja smo se potrudili da ne napravimo festival samo zato da demonstriramo nešto, nego da zbilja pokažemo koliko smo jedna posebna zemlja što se tiče te priče. Tako da i mislim da i pogotovo naši kuhari od hotela Palace pa kao što rekao gospodina Gretića, znači da zbilja imamo i zanimljiva jela, autohtona jela koje ljudi možda nisu ni znali da su naše jela, a na kraju krajeva jako su fina i jako su slasna. I u redu je, razumijem da neka od tih vina koje će biti tamo predstavljena će čovjek moći kupiti i odnijeti doma. Jela ćemo moći isprobati. Ali mene najviše interesira treba li platiti ulaznicu u arenu za ovaj hrvatski festival hrane. Ulaznicu treba platiti, ali smo se zbilja potrudili da cijena bude konkurentna, da cijena bude svima pristupačna, tako da smo napravili više kategorija same cijene ulaznice, tako da za jedan dan ulaznica košta 40 kuna. I u tih 40 kuna su uključene i znači, prisustvo na vinskim radionicama i degustacije svih jela i pića koje su na festivalu. I ono možda što smo izostavili iz ranije priče, a to su roditelji imaju priliku da ostave svoju djecu na čuvanje u posebnim dječjim igraonicama, a između ostalog u tim dječjim igraonicama imamo recimo djevojka iz grupe Meritas, bit će Lana Klingor, tako da zbilja će biti i naš poznati šef Ognjenović, on će raditi male pice sa djecom, tako da će i djecu već uvesti u toj ranoj dobi, uvešće u taj svijet hrane i uživanja u hrani. Imali smo također, moramo isto napomenuti, pokrenuli smo zakladu Mladi kuhar, da pokažemo da zanimanje kuhar je stvarno jedno zanimljivo zanimanje i da je to danas jedno vrlo atraktivno zanimanje. I kao što sam rekao, znači to je u 40 kuna zbilja je uključeno jako puno toga i ono, kako su nas neki pitali, pa za toliko dobijem toliko tih namirnica, ali ja kažem, vi stvarno za tih 40 kuna dobijete jako puno. I osim toga imate posebnu festivalsku kartu koja je 90 kuna. Imate posebne dvije kategorije za četveročlanu i tročlanu obitelj, tako da i obitelji privučemo na festival. Naravno, studenti i umirovljenici imaju posebnu cijenu karte koja je isto snižena i na kraju krajeva grupni popusti, što mi zapravo najviše želimo da, i to mi se već danas dogodilo, da nam dolaze škole koje nisu iz Zagreba, koje dolaze van Zagreba grupne posjete na festival. Kuharske, mislite, škole i u tom smislu ili... I kuharske i neke općenite škole, ali općenito da se pokaže mlađim naraštajima šta Hrvatska sve može ponuditi. Fino. Očekujete puno gostiju, pretpostavljam. U kojem razdoblju se sve može doći? Od kad ujutro do kad na večer? Znači, danas je festival trajao od 2 sata do 8 sati na večer i jako smo, ugodno smo iznenađeni samim odazivom na prvi dan, s obzirom da je radni dan. Od subotu i nedjelju festival će biti od 10 sati ujutro do 8 sati na večer. Tako da, kao što sam rekao, znači, za tih 40 kuna vi stvarno imate jedan cijeli dan puno aktivnosti, zanimljivih aktivnosti gdje možete uključiti i cijelu obitelj, možete stvarno uživati i vidjeti i kušati jako. Dobro, recite vi meni, jel se može tamo kad se dođe negdje sjesti lijepo i tako, ili se to kuša ipak stoječki? Naravno, imamo posebno uređene prostore, to moramo isto reći da je recimo jedna mlada produkt dizajnerica Ana Tevšić je uredila određene prostore gdje mogu ljudi sjesti, odmoriti se. Tako da čak i u tu priču smo uključili neke mlade ljude, mlade talente, znači kao što je tako jedan mladi produkt dizajner, da i apsolutno ljudi, znači ne moraju, to nije klasični festival da ljudi samo prolaze i hodaju, nego ima jako puno punktova gdje mogu sjesti, odmoriti, malo popričati, malo stegnuti svoje dojmove i naravno malo se odmoriti od sve hrane koje su probali. Da. Koliko je ljudi organiziralo uopće ovaj hrvatski festival? Točan broj je jako teško definirati. Ali onako neka jezgra, ipak postoji ljudi koji su se potrudili to sve tako skupa. A iznenadili bi se kad bi rekao da je u jezgri je 10 ljudi. Ali 10 ljudi koji su zbilja živjeli za ovaj festival, za njih
skoro pola godine su živjeli dan i noć, subotu, nedjelju, vikende, putovali su, istraživali su, proučavali su tržište i zbilja su se potrudili maksimalno da to ispune. I naravno, nažalost, direktorica festivala Đurđica Protić večeras nije sa nama jer je bila spriječena zbog obaveza u susret festivalu, ali sam njen taj neki duh i sam to nas je uvijek guralo naprijed, to nam uvijek je dalo više motiva i zbilja moramo nju i pozdraviti s obzirom, iako nije večeras tu, ali da nije bilo njene upornosti, njene snage, ovog festivala ne bi ni bilo i moram reći na kraju krajeva i njene hrabrosti da tako nešto u tako velikom prostoru organizira, jer to je prostor 5000 kvadratnih metara gdje imamo preko 225 izlagača, tu ne nabrajam, znači sve kuhari koji što nastupaju, slastičare, someljere. Biće i slastica. Evo danas smo imali iz kluba književnika gospođu Jelenić koja nam prezentira neke svoje slastice, tako da apsolutno za svakog sladokusca imaju posebne slastice. Dragi moji, nemojte dvojiti uopće o tome treba li otići na ovaj hrvatski festival hrane i pića i vina i slastica i svega što si možete zamisliti. 40 kuna uistinu nije puno, cijeli dan možete uživati, fino se najesti, isprobati nove neke stvari. Pretpostavljam da će i oni koji možda ne preferiraju meso pa nekakve druge alternativne načine prehrane ili možda neke specijalne doći isto na svoje, ima neki dio takav? Imamo jednu poseban cooking show, zove se Art of Raw, to je umjetnost sirove hrane, tako da će biti, mislim da će to biti jako zanimljivo ljudima koji su prvi put susreću s takvim jednim konceptom koji je dosta sad u trendu vani i bit će zanimljivo na tako velikoj pozornici prezentirati tim ljudima nešto što na prvu ruku možda smo svi upoznati sa tatarskim, ali postoje neke druge varijacije sirove hrane koje će biti ljudima zanimljive i kad probaju možda će se i naučiti na tu hranu. Da, ima puno dakle tih događanja gdje se mogu detaljnije podaci vidjeti, odnosno imate neku satnicu negdje istaknutu. Imamo, znači, satnica detaljna i koja se mijenjala, do zadnjeg dana se mijenjala na našim stranicama, znači festivalhranevina.hr. A ako vas do sada nisam uvjerio, definitivno pogledajte našu Facebook stranicu Hrvatski festival hrane i vina, gdje praktički iz minute u minutu stavljamo nove slike, nove sadržaje, kratke izjave od sudionika, tako da tu već imamo neki interaktivni sadržaj, ljudi stvarno mogu vidjeti kakva je situacija iz trenutka u trenutak na festivalu. Eto tako. Dakle, Arena Centar Zagreb je destinacija za sve one koji su gurmani ili koji možda žele malo okusiti ovaj vikend nekih finih delicija, vidjeti što Hrvatska ima u ponudi, možda neka buduća događanja, a možda kakav posao dogovorite tamo jer i to se može, jel tako? Istina, i tu isto mogu istaknuti da smo recimo imamo neke goste iz Engleske koji dolaze specijalno zbog hrvatskih vina, koji su aplicirani hrvatskih vina i redko imaju takvu priliku. Tako da i taj aspekt za izlagače je zanimljiv jer izlagači su, osim što imaju veliku medijsku pažnju na njih trenutačno, imaju veliku priliku poznati mnoge ljudi koji su spremni uložiti ili žele recimo uvoziti naše proizvode u svoje zemlje. Tako da jedna, ajmo reći, poslovna platforma isto postoji, pazimo isto na taj detalj cijelo vrijeme da ljudi koji izlažu, da ne izlažu samo da bi izložili, nego da na kraju imaju neki beneficije od samog festivala. Odlično. Želim vam puno uspjeha, puno gostiju i puno ljudi koji će doći tamo i da, bez obzira na to što je ovo prvi festival, nastavite dalje tako. Imate li neke planove izlagati tako negdje i u drugim hrvatskim gradovima? Imamo, znači, neke naši trenutačni planovi su da festival ne traje sad samo ova 3 dana, nego da kroz cijelu godinu radimo na tim nekim aktivnostima i kao što sam ranije spomenuo, ta zaklada Mladi kuhar, tu nam je cilj da stvarno promoviramo i nagradit ćemo najboljeg mladog kuhara festivala koji, ja mislim, upravo biva proglašen u ovim trenucima. Dobit će posebnu nagradu British Councila, tako da zbilja nam je cilj da kroz cijelu godinu radimo na tom festivalu i da taj festival bude nekakva istinska turistička ponuda. Gospodine Mulabegović, najljepša hvala što ste večeras došli u emisiju Petak za početak i što mogu reći jedino da se vidimo na festivalu. Hvala i veselim se. Doviđenja. Pozdravljam vas. Evo vama, dragi gledatelji, još jedanput poziv. Do nedjelje imate vremena, do 20 sati u Arena Centru traje festival, odnosno u Areni Zagreb i otiđite, uzmite nekog sa sobom pa malo prokomentirajte kakva su jela i kakva su pića. A mi ćemo